1. mart, Dan nezavisnosti BiH u Doboistoku obilježen je nizom aktivnosti. Jučer je u sali osnovne škole Klokotnica održana centralna priredba. Danas je održana svečana sjednica općinskog vijeća na kojoj je pročitan referat o značaju 1. marta. Sačuvavši današnju Bosnu i Hercegovinu, dokazali smo našim precima da nisu uzalud pod tuđim zastavama ratovali, ginuli, nego da smo dostojno i časno odbranili Bosnu i Hercegovinu koju su nam ostavili u amanet. Na svečanoj sjednici su pročitani i nagrađeni literarni radovi učenika sa javnog konkursa koje je raspisala općina na temu Dan nezavisnosti BiH. Nagrade je uručio načelnik općine Kemal Bratić. Nakon sjednice brojne delegacije, općine, javnih ustanova, boračkih udruženja i političkih stranaka su položile cvijeće na centralno šehidsko obilježje u Klokotnici. Općinska organizacija Preporoda iz Doboistoka je u Domu kulture u Klokotnici upriličila prigodan program pod nazivom Sve prolazi, ti si vječna.